Od kada je emisije Sport nedjeljom, a to je puni 16 godina, nikada ovako napeto prvenstvo Hrvatske, njenog završnica, za muškarce nije bilo. Iako rezultat u finalu između Zagreba i Nexea sugerira sigurnu završnicu Zagrebaša, sam ambijent šušur oko ova dva kluba u posljednjih nekoliko mjeseci dao je naslutiti da ćemo gledati ipak ne tako izvjesno finale, koje, rekao smo, bez ijede mrlje zasluženo ponovno pripalo rukometu klubu Zagrebu. Pa nikako nije bilo jednostavno, cijela ova serija nije bila jednostavna. Mislim čak za nas da je bila i ključna ova prva utakmica koju smo u Nexeu tu izgubili. Shvatili smo Nexe još ozbiljnijim nego prošlih godina. Morali smo se homogenizirati, morali smo više dati od sebe. Nexe je možda imalo na kraju problema i sa ozljedama, nisu mogli pokazati maksimum koji su pokazali bili cijelu sezonu, ali borili su se do kraja, bož dragi, na minus 6 vratili su se, na minus 1 dali sve od sebe, svaka čast i publici koja ih je nosila tokom cijele utakmice, je lijepo igrati u ovakvoj atmosferi, premda nisu navijači za tebe, ali to te dodatno motivira. I mislim svaka im čast. Stvarno evo godine mislim da je ovo pokazatelj da će narednih godina biti isto odlične utakmice i trebamo svi gledati pozitivne stvari, trebamo igrati rukomet i trebamo pokazati hrvatskoj javnosti da se u Hrvatskoj igra dobar rukomet. Aktualni prvaci uzeli su i kup, podsjećamo. A sezonu u Europi obježile su želje za prekidom crne neugodne serije poraza u najelitnijem klubskom natjecanju. I da se momčad konsolidira, da on se vrati samopouzdanje. Ivica Obrvan, mišljenja smo, da je u tome uspio. I svakako može odahnuti nakon našičkog spuštanja rukometne zavjese. Mislim da ćete se složiti svi u ovoj utakmici, apsolutno zasluženo. Četvrta u nizu pobjeda, bilo je dosta tenzija. Čestitao bi svim igračima upravi kluba na apsolutno zasluženo osvojenoj tituli prvaka Hrvatske. Nek se učestita na sjajnim igrama kroz cijelu ovu godinu. Čestitam im na ulasku u Final Four Kupa EHF-a i želim puno sreće za vikend i da naprave što bolji rezultat. Apsolutno zasluženo nakon poraza u prvenstvu od Nexea, Zagreb se trgnuo. Isključivo koncentrirao samo na Našićane koji su, podsjećamo, imali europske obveze. I u tome su uspjeli. Zagreb je i u Kupu i prvenstvu pokazao da je od Nexea bolji za upravo onoliko nekoliko tih golova razlike koji su uglavnom završavali na stranu bijelih u konačnici. Nakon kratkog odmora vjerujemo da ambiciozna uprava Zagreba neće dozvoliti u narednoj sezoni europsko mučenje. Ipak je Europa Zagrebu najvažnija. Teško ćemo pratiti standard svi skupa Europe, no bilo bi pogubno ponavljati pogreške koje su se događale u klubu zadnjih sezona, da se to ponovi i u narednoj. Što se tiče Našićana, oni su po nama također pobjednici. Iako poraženi u finalu i ostavši bez kupa, osjetan je pomak u napredovanju kluba na svim razinama. Ipak za početak izjave nakon osvojenog drugog mjesta u prvenstvu i kupu. Ja bih dao sve da sam bio 100% spreman za utakmicu, da sam bio zdrav i da sam mogao pomoći dečkima. Jer znam da smo stvarno imali šanse ovdje pred ovom predivnom publikom našičkom napraviti dobar rezultat i još jednu utakmicu za tog prvaka igrati u Zagrebu, ali evo, nažalost, tako nije valjda trebalo biti danas i eto, ne znam šta da kažem. Tužan jesam, ali trebam to zaboraviti. Imamo još, to je EHF, Final Four i na to se sad treba koncentrirati. Približio se kraj, ideš, otvaraš novu stranicu u karijeri? Eto, stvarno ne znam šta bi sad rekao. Ovdje sam četvrtu sezonu. Predivne uspomene ću svakako ponijeti sa sobom iz ovog kluba. Ovdje mi je pruženo da se razvijem u sigurno puno boljih igrača. Želim klubu svu sreću i kad odem da se nastavi ova predivna priča, da su ostane u isti, da ništa ne mijenjaju, samo da se nastavi ovako raditi. Ovo je najljepša priča sigurno sportska koju trenutno Hrvatska ima. Dakle, u ovoj sezoni upoznala je šira javnost neki novi rukometni muški vjetar. On dolazi iz Našica već godinama. Ali ipak ove godine klub koji je marljivo skupljao svih ovih sezona europske bodove za sebe i za naš rukomet, igrao je dva finala. Oba je izgubio, no po prvi put u povijesti Našićani su se plasirali u završnicu EHF Europske lige i na taj način skrenuli pozornost svjetla reflektora na sebe. Svjedočili smo i povijesnoj pobjedi Nexea nad Zagrebom u Našicama. Osjetili pozitivne vibracije grada, ljudi, županije, regije. Klub Nexe, budite sigurni, neće biti nikakav Metković, koji je, podsjećamo, rezultatski napravio puno više, ali završio gotovo u reportarnici sportske povijesti. To se sa Nexeom neće dozvoliti, on neće biti niti Split, niti zamjenik.
Iza kluba čvrsto stoje ljudi. Ljudi koji znaju i žele. I da, ulažu svoj novac. A ono najinteresantnije, a tipično za hrvatske prilike, usprkos uspješnosti, ne libe se pitati za savjet. Traže dodatna rješenja kako još više napraviti rezultatski društveno-sportski iskorak. Angažirani su najveći majstori svoga zanata, postali prepoznatljivi rukometni brend u Europi. I to je zalog da ćemo i u narednim sezonama gledati hrvatski El Clasico, s tim da će sigurni smo postojeća razlika između Zagreba i Nexea godinama koji dolaze biti sve manja. Dobro je to za rukome, dobro je to za sport, dobro je za nas medije. Stoga hvala takmacima i Zagrebu i Nexeu na intrigantnom kraju sezone. Zapalili su nas. I veselimo se daljnjim napredovanjima ova dva naša rukometna ekstra proizvoda.